fenomenalno iskustvo, mislim, sam projekt, sam po sebi kad je prezentira nama, akterima ovoga spota, mislim da znao sam da će biti dobro jer sve ono što je što predstavlja Hrvatski nogometni savez je uvijek bilo fenomenalno, ali da će biti ovako nisam očekivao. Želim reći da sam ugodno iznenađen, čestitam svim akterima i izvođačima, gospodinu Tihu Vrbiću i općoj opasnosti. Moram reći da pjesma je emocija, pjesma je ono što je hrvatska reprezentacija i sve što ona kao takva što nosi. Mogu reći da slušajući ovu pjesmu i vraćajući se u dane, igračke dane, mogu reći da ova pjesma pokreće, da ova pjesma stvara sinergiju i da je to ono što smo trebali. I još jednom hvala svima i mislim da je jedna fenomenalna